i kaže prvi ovaj, i ovaj koja je sramota ak nas ne puste unutra. A ovaj drugi kaže, joj bit će još veća ak nas puste. Novo osnovane stranke Republika. Naime, prije 10 dana u Zagrebu smo osnovani u bivšem hotelu Panorama, tako? Tako. Sada je Zorin. I dakako nešto više o osnivanju ovih slavonskih, to jest osječkih podružnica, doznaćete od čelnika ove stranke. Prije svega gospodina Damira Vanđelića, potpredsjednice Vesne Škare Ožbolt i potpredsjednika gospodina Marka Dražića. Evo izvolite. I osim što čitamo u novinama o ponovnoj korupciji koja se događa u ministarstvima, danas imamo incident gdje nas na javni prostor Hrvatske agencije za poljoprivredu i hranu jednostavno se ne dopušta ni da se parkirate, niti da priđete. Poslali su zaštitara, što je zanimljivo, znači još jedna pokazatelj zarobljene države. Evo ja molim... Poljoprivredne proizvodnje. U Republici Hrvatskoj krajem 2020. godine bilo je ukupno 1.580.000 poljoprivrednih površina, 1.158.000, a bilo je 1.372.000 čestica. 0,85 hektara po jednoj čestici je prosjek. Vlada danas, ona je mijenjala zakon u toj zemlji 2018. godine. Gospodo, oni su svoj zakon mijenjali već 2020. godine, a prema dobro obavijestom izborima planiraju da ukoliko osvojimo vlast, zasigurno će Ministarstvo pravosuđa, koje ja pokrivam sada trenutno u ovoj funkciji, pomoći u rješavanju problema u poljoprivrednom zemljištu na način da ćemo ubrzati, pokrenuti u stvari, a ne ubrzati, nego pokrenuti, jer u 33 godine zemljište nije ni okrupnjeno, a kamoli zaokruženo kao posebna cjelina. Da pomogne Ministarstvo poljoprivrede u smislu zemljišne politike na način da hrvatski poljoprivrednici budu konkurentni onima u Europi. Ni za vrijeme turskih osvajanja, ni za vrijeme jednog rata, pola miliona hrvatskih građana nije otišlo iz Hrvatske. Zašto oni odlaze? Oni to kažu u anketama. Prvi razlog je političke institucije koje im ne osiguravaju elemente pravednosti, tu je korupcija, tu je nepotizam. Ne omogućujemo ostvarenje njihovih ciljeva i snova. Zato ti ljudi odlaze. Tek na trećem mjestu se nalaze ekonomski razlozi. Mi smo ovdje da te političke institucije profunkcioniraju, da korupcija nestane, da budemo jednakopravni građani ove Hrvatske.